Polskie Kulturne Udruge Polonez. Želim vam srdečnu dobrodošnicu na koncertu posvećenom 100. godišnjici rođenja pjesnika Krzysztofa Kamila Baczyńskog. Pjesma Vlada je proglasila da je tekuća godina posvećena tom pjesniku. Baczyński je pjesnik naraštaja koji je odraslo prije drugog svjetskog rata. Poginuo je tijekom Varšavskog ustanka, kad je imao jedva 23 godine. Zanimljivo je da je naš pjesnik dva puta ljetovao u Nečuju, 1937. i 1938. u Polskom domu na Jadranu. Tu se mladi Baczyński dva puta zaljubio. Tu je napisao svoje prve pjesme i naslikao prve akvarele. Naprimjer, Dalmacija, Oluja na moru, Putujemo toplom zemljom. Na današnjem koncertu čućemo odabrane pjesme Baczyńskog, te druge polske, hrvatske i strane pjesme. Današnji nezaboravan koncert će izvijesti Regina Roslavić-Bačević, vokal, violina, Joško Bačević, piano, Nino Nimac, gitara, Branko Grašo, bubnjevi, Ante Popović, gitara. Organizator koncerta je Polska kulturna udruga Polonez, koja djeluje u Splitu i okolini. Sponzor je grad Split, počasni konkurs Republike Polske i slastničarna Luka. Pozivam vas da poslušajte ovaj nezaboravan koncert. Dobro večer, dragi gosti, dobro večer, dragi prijatelji. Ja ću isto čitat kao Monika, zato što ja kad dođem na mi, ništa više ne sjećam se. Uglavnom, hvala da ste našli malo vremena i da ste došli na naš koncert. Nešto... Gitara. Gitara, okej. Sad je sve u redu? Može. Tehnički problem. Sad već imaš dom majstra. Kao što je Monika već prije rekla, da koncert je posvećen Krzysztofovi Kamilovi Baczyńskom. Ja bih samo nadodala da zapravo nema puno u glazbenim pjesama koje je on napisao. Ja sam odabrala s njegovog bogatog stvaralaštva tri pjesme koje man osobno su strašno drage što se tiče teksta, što se tiče feelinga i te tri zapjevaću, a ostale stvari po mojim uzboru koji nadam se da će vam biti drag. Kao prvu otpjevaću pismo Dešće, na hrvatski prevod Kiše. Da vam približim sadržaj te pjesme, da malo približim, da možete osjetiti, zato što ću je pjevati na polskom jeziku. Zapravo u toj tekstu autor razgovara sam sa sobom. Razgovara sam sa sobom o svojoj tuzi, o svojim, čak bi rekla nekoj depresiji, koji uspoređuje u toj pjesmi sa kišom, sa kapima kiše. Dodala bi još nešto da tu proba dočarat zapravo tragedije ljude koji prolaze kroz užase rata. I sad možemo početi. Dešće. Klavir. Nema problema, počet ćemo do 9, sigurno.